ništa. Ne mogu ovako. Ne mogu od ove pjesma da ore. Dobro došli u Bosnu. If you wanna be my lover, you gotta get rid of my friends. A vozi sa strane jer su manje rupe. E Filipe, a što bi bilo da ti nema u kamionu ispred tebe? Ti nije bio ti? Nije. A vidi ga, što ga ovo je za ti nije? Ne znam kako će oni sa konkušima, umrit će Kaj ćemo mi u Sarajevo? Oni fakat rade autopute! Pa da! Ne, pogledaj! Pa da! Fakat rade autopute! Ti bolje radiš? Ne imam bol. Kako pijamo, you gotta be my friend. Da. Spice Girls! Danas je bilo kako je djela slušala Spice Girls, zato je tako uspješno. Oh, boy.